Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Pun mjesec u Blizancima, 27. novembra. Prognoza za sve znakove zodijaka. Ovan. S ovim punim mjesecom u Blizancima u vašoj trećoj kući komunikacije došli ste do kritičnog trenutka na vašem trenutnom putu, onaj u kojem možete odlučiti da ćete reći ono što želite tačno onako kako želite reći i pustiti da se posljedice odvijaju kako hoće, ili se možete povući, šutjeti, ignorisati i općenito izbjegavati teme do kojih vam je stalo. Obje verzije zatvaraju razgovor, ne poboljšavaju ga. Umjesto toga iskoristite ovo vrijeme da nahranite svoju znatiželju, postavite još pitanja, uključite se u više razgovora, razvijajte nove načine razmišljanja. Način na koji brzo donosite zaključke više ne funkcioniše kao prije. Svemir vas izaziva da rastete i razvijate se. Vjerovatno prepoznajete šta trebate otpustiti, a kako ste zbunjeni, odvojite minut za meditaciju tokom sljedeće pauze za ručak. Odluke koje donosite sada usmjeravaju vas u ono što ćete biti sutra. Također, ovaj pun mjesec donosi radno razdoblje za zahtjevne poslove, pa čak i putovanja, a isto tako bi vam mogao pomoći da se konačno pokrenete u pisanju, u govoru, oglašavanju ili društvenim medijima koji će imati veliki uspjeh. Ugovorna pitanja također mogu doći do zaključka u ovo vrijeme. Bik. S ovim punim mjesecom Blizancima u vašoj drugoj kući resursa mogli biste osjećati napor užurbanosti. Financije mogu doživjeti fluktuacije, osobito kada je riječ o trošenju na druge i primanju koristi od drugih. Baš kada se čini da novac dolazi, nešto zahtjeva da ga vratite. Zbog toga biste se mogli osjećati kao da je sve isto, bilo da se razbacujete ili škrtarite. Ako se štednja osjećala kao niz pogrešnih početaka, možda je vrijeme da potražite savjet od financijskog savjetnika ili nekoga ko vam može pomoći da prekinete ovaj krug. Dakle, pripazite na svoje financijsko upravljanje i počnite razmišljati o tome kako želite da stvari izgledaju u budućnosti. Kada ste u nedoumici, pitajte i aktivno slušajte. Blizanci. Duboko udahnite. Ovaj pun mjesec mogao bi donijeti pojačane emocije, a s time može biti povezani novac i zajednički resursi. Nešto od vitalnog ličnog značaja dosegnuće kulminaciju u ovom trenutku. Veliki iskreni cilj ili san bi mogao biti na dohvat ruke, stoga nemojte sjediti u sjeni. Umjesto toga iskoristite ovu snagu i pokažite svijetu svoj sjaj. Također obratite pažnju i na svoju okolinu. Način na koji vidite sebe ometa vašu sposobnost da se pokažete drugima. Možda mislite da će ljudi govoriti o onome što žele, ali velike su šanse da se nadaju da ćete obratiti pažnju na to, pa ne trebaju. Odvojite trenutak da se stavite u tuđu kožu i razmislite o tome da ono što je pošteno prema vama možda nije pravedno za njih. Rak. Dragi rakovi, pritisak je dosegao svoju ključnu tačku tokom ovog punog mjeseca u Blizancima u vašoj 12. kući podsvijesti. Vjerovatno ste u trenutku kada se osjećate preopterećeno. Umjesto da kurate kroz to ili se osuđujete zbog toga, istražite načine na koje možete vratiti kontakt sa svojom srži. Ova lunacija potaknut će vas da ponovno pokrenete svoje emocionalne, mentalne i fizičke baterije. Osjetit ćete potrebu da se usmjerite put unutar, stoga se nemojte bojati uzeti pauzu. Od ključne važnosti odvojite vrijeme od stalnih zahtjeva posla i svakodnevnog života, uključivanjem u mirno vrijeme i meditaciju. Opustite se toplom kupkom, krenite u solo šetnju šumom. Vođenje dnevnika mogao bi biti korisno. Poenta je da ne podlegnete pritisku, da reagujete radi djelovanja, ili da se zatvarate kako biste izbjegli donošenje odluka. Rad na sebi je način na koji izražavate ljubav prema sebi. Aktivno aktualizirajte svoje misli. Lav.
Ovaj pun mjesec u blizancima u vašoj 11. kući prijateljstva ističe vaše mrežne podrške i sisteme u kojima ste bili, gdje su temelji jaki, gdje nadahnjuju zabavu, slobodu i avanturu i gdje čine da se osjećate nedovoljno. Vrijeme je za razgovor sa onima do kojih vam je stalo ili kojima je stalo do vas. Ljudi kojima je stalo uvijek su voljni povezati se i više nego voljni pomoći. Samo im trebate dati do znanja da vam je to potrebno. Također možete očekivati da ćete barem jednom prisustovati blistavom događaju na kojem ste zvijezda šoua, ali pobrinite se da podijelite sjaj s drugima. Tada će ljubav koju dajete dvostruko se vratiti. Napomena, za introspekciju i otkriće morate se udaljiti od svog uobičajenog puta. Možda ćete pronaći svoj sljedeći veliki izvor inspiracije. Djevica. Djevice, ovaj pun mjesec u vašoj 10. kući karijere vas fokusira na vaše profesionalne i lične ciljeve. Velika profesionalna pobjeda sada bi mogla biti na dohvat ruke, poput promaknuće ili ponude za novi posao. Prekretnica ili prilika za javnu pohvalu mogla bi se pojaviti u ovom trenutku, dok će prethodni naporan rad sigurno biti slavljen. Međutim, ako se čini da nešto nije u redu u vezi s vašom karijerom, ovaj pun mjesec bi sada mogao potpuno vas osvijestiti. Vjerovatno ćete shvatiti da je vrijeme da postavite nove ciljeve u karijeri u novoj godini. Međutim, ukopavanje u posao može uticati na više od vaše sposobnosti opuštanja. To može biti u skladu sa nečijim porodičnom dinamikom, uključujući način na koji nečija trenutna životna situacija to podržava ili proturječi. Još jednu stvar zapamtite, niste svoj posao, vi ste puno više. Vaga. Vage, ovaj pun mjesec u blizancima u vašoj 9. kući snova i avantura poziva vas da razmislite za čim vaša duša žudi. Borili ste se sa željom za impulsivnim djelovanjem, poput rezervisanja tog putovanja ili napuštanja posla kako biste otišli učiti nešto što vam pali srce, ali to se susreće sa sve glasnijim glasom koji vas poziva na oprez. Umjesto da se podsjećate na sve načine na koje možete podbaciti ili kada se smatrate da jeste, odstupite od prosuđivanja i budite otvoreni i znatiželjni za nove mogućnosti koje su pred vama. Ovaj uzbudljivi pun mjesec stimuliše vaš um i nadahnjuje vas da pomaknete svoje fizičke i duhovne granice. Biće ključno održavati mirnu glavu i ton glasa tokom ovog užurbanog razdoblja. Vaš bi život sada mogao krenuti novim smjerom. Neke vage će donijeti odluke ili će čuti novosti u vezi sa akademskim putovanjima, imigracijom ili medijskim poduhvatom. Preuzmite uzde svog života u svoje ruke i shvatite da možete ostvariti život kakav ste oduvijek željeli, ako iskoristite svoju mudrost i iskustvo. Skorpija. Ovaj pun mjesec može vam pomoći da dođete u kontakt sa svojim najosjetljivijim dijelovima i emocionalno i fizički. Možete li se prepustiti i biti ranjivi? To je veliko pitanje i ono na koje vam zvijezde stavljaju preciznu tačku tokom ovog punog mjeseca u blizancima u vašoj 8. kući karmičkih dugova i intimnosti. Oslanjanje na druge ljude nikada nije lako za one koji su oprezni kao što ste vi, ali ako postoji nešto što vam život jamči, to je da moramo komunicirati s drugima. Mi kontrolišemo kvalitetu i kvantitetu tih interakcija. Možete li ispitati svoju psihu kako biste shvatili šta želite i šta trebate od drugih? Možete li onda biti dovoljno hrabri da to preuzmete? Što se partnerstva tiče, ako niste u vezi, mogli biste privući nekoga ko zna kako vas upotpuniti u svakom pogledu. Ako ste u vezi, mogli biste procjenjivati ispunjava li vaš partner vaše autentične potrebe. Gdje god da padate na ljestvici osjećaja, vjerovatno ćete iznijeti međusobne osjećaje. Ova lunacija bi također mogla pokrenuti dolazak velikog financijskog dobitka, možda u obliku bonusa, isplate za tantijeme, nasljedstvo ili nagodbe. Strijelac.
Partnerstvo će biti na prvom mjestu u ovom trenutku, dragi strilčevi. Bilo da se radi o poslu ili ljubavi, ovaj pun mjesec će vam pomoći da se s nekim zbližite u tim poljima. Ako ste slobodni, mogli biste imati sreće u pronalaženju savršenog partnera, ali jedini način da to učinite je da se izložite. Ljubav vas neće pronaći ako se ne potrudite. Oni koji su već u vezi mogli bi se odlučiti da je vrijeme za dugoročne planove, useljenje, zaruke ili čak vjenčanje. Međutim, ova lunacija mogla bi vas dovesti do raskola između vas dok idete svojim putem ako niste u skladu. Ako ste trenutno u partnerskoj vezi, razmislite. Možete li u svoju dinamiku pozvati više razigrane znatiželje? Možete li partnera upoznati iznova? Možete li mu dopustiti da raste i mijenja se? Ako ste slobodni, možete i odustati od uvjerenja zbog kojih se osjećate kao da ste sve isprobali. Jarac. Ovaj pun mjesec u blizancima u vašoj kući zdravlja, šestoj kući i navika, poziva vas da se poigrate s mogućnošću, da samo zato što ste uvijek nešto radili na određeni način, ne znači da morate nastaviti. Samo zato što je lako, ne znači da ne postoji danak, lični, duhovni, ekonomski, koji ne plaćate za to. Samo zato što radi, ne znači da je usklađen. Postoji dio vas koji žudi da se oslobodite, a drugi dio vas vas poziva na oprez. Vaš je posao istražiti oba argumenta i odlučiti šta će pobijediti i šta je važno. Ako tražite posao ili možda niste zadovoljni poslom koji imate, tražite nešto drugo i brzo djelujte. Ova bi lunacija također mogla privući pažnju na vaše zdravlje, bilo da planirate upisati se u teretanu kako biste postigli novi fitness cilj ili u pitanju nova dijeta. Učinite to i bit ćete jači nego ikada. Vodolija. Ovaj pun mjesec u blizancima u vašoj petoj kući zadovoljstva želi da razmislite zašto ne radite više ono što volite. Ili to strah od neuspjeha, strah od odbijanja. Pomisao da budući da ne možete odvojiti dovoljno vremena da to učinite kako treba, zašto se uopšte truditi? Ako to ne prihvatite, kad vas muze posjete, daju ponudu. Ako to ne prihvatite, oni će pronaći nekoga drugog ko hoće. Nije osuda ako ne prihvatite, već podsjetnik da ste kreativno biće. Vaši talenti su posuda koja mu daje život. Sljedeći put kada vas posjete, možete im napraviti više mjesta. Ako ste vodolija koji je samac, mogli biste pronaći nekoga ko vam je srodna duša ili ko će vam zapaliti srce. Ako ste vodolija u postojećoj vezi, možete uživati u ovoj energiji budući da imate priliku isplanirati nezaboravan čaroban spoj sa svojim partnerom. Osim toga, plodnost i djeca također će sjati u vrijeme ove pune lunacije. Ako želite imati djecu, zvijezde bi vam mogle ići na ruku. Ribe. Ovaj pun mjesec u znaku blizanaca u vašoj četvrtoj kući doma i porodice traži od vas da razmislite da li je promjena okruženja, ako ne i promjena tempa, možda u redu. Kada uzmete u obzir ovaj kućni život, bilo da je to vaš fizički dom ili životna situacija i dinamika u kojoj se nalazite, čini li se da je usklađen s vašim ličnim potrebama? Postoji li unutarna želja da odstupite od onoga što radite i krenete dalje? Radi vlastitog samopoštovanja izbjegavajte se uspoređivati s drugima. Ne radi se o tome šta su radili vaši roditelji ili šta radi vaši prijatelji iz djetinjstva. Vi ste svoja osoba i imate sposobnost slaviti sebe, bez obzira na to šta oni oko vas rade. Kada počnete vidjeti rezultate svog rada, odvojite puno trenutaka da cijenite svoj rast. Obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.